nalazimo se sa Indijem parku gdje malo razgovaramo sa pticama. Sve ptice laze prilično blizu vode, molim te prikaži vodu tamo, nemoj da budemo loši po na hotelu. Dalje mi smo beke se palače oko 200 metara, mi smo isto skušali uzim, puno slika. Ne možeš doći ptici i očekivati da će se s tom rukovati, ona nema ruku jednače, koji ti kure? Ne možeš njoj doći i reći hauk bijeli čovječe, ne kuži ptica kad smađa. Wow! She's a wild one. Ne. Prestani snimat, zato što gubimo jebeni snimat na ptice. Volim ptice. Prvo snimiš malo ptice i onda gotovo čovječe.